bilo je stvarno odlično, evo, cijeli bend je dobro raspoložen i polažemo velike nade u našu pjesmu koja se zove Telefon. Inače, autor stihova je Renato Lukić, on je napravio i stihove i glazbu za ovu pjesmu koja je namjenski napravljena baš za ovaj festival. I naravno, kao i svi izvođači na ovom festivalu, nadamo se samom vrhuncu, znači over the top. Hvala, što više dodati. Molim, hvala. I opet odlaziš još jednom.